Dakle, ne prepričavam i ne komuniciram javno. Ja vam neću prepričavati niti odgovarati na pitanje što sam, kada i s kim od svojih kolega u stranci razgovarao. To se ne radi. Dakle, nemam namjeru javno govoriti o tome kada, s kim iz SDP-a govorim. To se ne radi. Možete me pitati još 10 puta, moj odgovor će biti isti. Dobro, ipak uz druge strane, što očekujete od predsjednika države u ovoj kampanji, na koji način bi se on mogao uključiti, on će odrediti datum izbora, ali mislite li da će za vrijeme ovih sad nekoliko tjedana šutjeti ili će on biti aktivan? Vi doista mislite da ja mogu utjecati na to kako će se Zoran Milanović postaviti o stvarima koje se događaju u državi ili da bih to pokušao činiti? Ne. Onog trenutka kad je izabran za predsjednika Republike, njegove ovlasti, njegove zadaće su utvrđene Ustavom i on se u okviru toga ponaša. Ono što je bitno je da u trenutku kada se raspusti Sabor, a danas to ne znam ni ja, kao što ne zna niti on, a kao što ne znate u krajnjoj liniji niti vi, donese odluku o tome kada će se održati izbori. Njegov rok je 30 do 60 dana, ne može biti kraći, ne može biti duži od toga. Realno gledano, koji god datum bude odabran, nama to odgovara. Ono što bih bio sretniji je da cijeli ovaj proces uspijemo završiti prije nego što Turudić preuzme dužnost. To je teško za očekivati. Kad govorim o procesu, mislim ne samo proces izbora, nego i formiranja vlade. A onda ako ne uspijemo prije nego što Turudić preuzme dužnost, a onda barem da to ne bude dugo nakon toga, kako bi šteta koju taj čovjek može napraviti, a ona je ogromna, mogućnost da napravi štetu je ogromna, kako bi ta šteta bila što manja. Samo da pojasnite nešto što ste malo prije izjavili, rekli ste da vam je važan svaki član SDP-a. Tako je. Da isto tako svako odlučuje i o ulasku, ali i tako izlasku iz stranke. Znači li to da ako splitski SDP bude uporan u tome da ne želi koaliciju, jer to znači da bi se vi pomirili s time da oni napuste SDP-a? To znači da mi je svaki član SDP-a bitan i da svatko sam odlučuje o tome hoće li ući u stranku ili iz nje izaći. Ništa više, niti manje od toga što sam rekao.